Danas se obilježava jedan od najvažnijih dana hrvatske povijesti. Prvi turistički produženi vikend u gradu donio odlične rezultate. Privedeno troje stranih državljana na području krajnjeg juga. Na teret im se stavlja širok raspon djela. Poštovani gledatelji, dobar dan. Dubrovnik je oduvijek bio magnet za mnogobrojne turiste, no u grad dolaze i ljudi kojima i namjere nisu toliko čiste. Dokaz tome je protekli vikend kada je u pritvoru završilo troje stranih državljana. Više o svemu donosimo nešto kasnije u temi dana, evo ukratko i na početku vijesti. Državljanka Republike Bugarske uhićena u Starom gradu ulici od Puča prilikom izvršenja kaznenog djela krađe na štetu jednog državljana Španjolske, ista je uočena od strane djelatnika policije. Lišena slobode, ispitana je dovedena sudcu istrage koji je odredio istražni zatvor u trajanju od mjesec dana. Dubrovnik nastavlja bilježiti odlične turističke rezultate. Provjerili smo koliko gostiju trenutno boravi u gradu. Produljeni vikend idealno je vrijeme za godišnji odmor, pa su tako i mnogi domaći gosti odlučili upravo ova 4 dana provesti u Dubrovniku. Grad već tradicionalno bilježi vrhunske turističke rezultate, a tako je bilo i u prvih 6 mjeseci ove godine. Evo, ova godina od početka izuzetno dobra, kao i sve prethodne naravno, i to je bilo za očekivati što se tiče Dubrovnika. Trenutno imamo preko 20.000 turista, točnije 20.600. Popularnost Dubrovnika raste i na dalekim istočnim tržištima, no još uvijek u dolascima prednjače Britanci. Ako se osvrnemo od početka godine do danas, onda su nam i dalje najbrojniji Britanci, Sjedinjene Američke Države, koje su vrlo čvrsto već treću godinu na drugome mjestu. Tamo smo zaista odradili veliki marketinški posao i prezentacije, i dosta oglašavanja i online i offline u suradnji sa našim predstavništvom u Njujorku. Poslije njih slijede Nijemci, Francuzi, Hrvati, to je ono što gledamo u kumulativu. Za očekivati je da će i ova turistička sezona biti rekordna. Sada što se tiče vrška sezone, vrlo vjerojatno ćemo imati male postotke povećanja, s obzirom da smo mi već godinama jako puni, ali svakako do kraja godine očekujemo u kumulativu uspješnu turističku sezonu. Od početka godine do danas zabilježeno je preko 460.000 dolazaka, što je 8% više, i preko 1.300.000 noćenja, što je 6% više nego u istom razdoblju lani. A dan državnosti itekako je gužvovito protekao u staroj jezgri grada. Dojmove turista provjerila je naša ekipa. I dok je nekima ovaj ponedjeljak dobro došao za još malo odmora nakon vikenda, većini onih koji rade u turizmu praznik ne znači ništa posebno, jer za njih je i današnji dan radni. Ovdje u gradu se uglavnom radi i neradnim danima zbog turista i zbog kruzera i zbog svega, i treba se raditi svaki dan jer turisti ni ne znaju da je danas praznik i nisu znali ni da je u petak bio praznik, a uglavnom su svi koji su radili u nekim firmama su spajali ovaj produženi vikend i pošli neđe na putovanje. Evo, znaš li ti što danas obilježava? Dan državnosti. Pa radno uglavnom. Tu smo, sezona se mora odraditi, jer ne kaže se za ludu da se božićni objed ne pravi na božićno jutro, nego puno ranije. Pa to je veliki dan za državu i za cijeli narod. A mi smo tu, kažem, jednostavno moramo raditi, bez obzira što je blagdan. Da nije blagdan, bili bi na plaži, negdje na ribanju ili tako, a ovako, radi se. No čini se kako brojni turisti uopće niti ne znaju da Hrvati danas slave Dan državnosti. Hej, došli smo prije 5 minuta, stvarno ne znam što se slavi danas u Hrvatskoj. Tako su nam naši sugovornici otkrili kako imaju hrvatske korijene, ali i što ih je privuklo baš Dubrovniku. Mi smo iz Australije, ovdje smo došli jer smo čuli jako puno o Dubrovniku u Australiji i željeli smo istražiti vašu zemlju. Također, za mene ovaj put ima i sentimentalno značenje jer je moj otac rođen u Rijeci, pa ćemo putovati i u Rijeku. Sviđaju mi se sve te povijesne građevine i sve je dosta drugačije nego u našoj zemlji koja je mlada. Ovdje je više kulturnog i povijesnog bogatstva. Što se tiče cijena, mislim da su opravdane, s obzirom na ono što smo vidjeli. Podsjetimo i to kako se Dan državnosti u Republici Hrvatskoj obilježava kao dan kad je 1991. godine Republika Hrvatska proglašena samostalnom i neovisnom državom. Među glazbenim događanjima ovoga vikenda našao se i koncert Klape Intrade. Ribar sam stari, pa ni riba
same više nemoj. Legendarni Tomislav Bralić i Klapa Intrade održali su koncert u Aci Marini u Komolcu, gdje je mnogobrojna publika dokazala kako Dubrovčani još uvijek vole klapsku glazbu. U organizaciji sportske udruge Komolac ovakvi događaji trebali bi između ostalog proširiti turističku ponudu Dubrovnika. Ovaj prekrasno zdanje i ovaj Ljetnikova Sorkočević, mislim da je najbolji povod da nešto organiziramo. Pozvali smo za početak Klapu Intrade i Tomislava Bralića, jednu renomiranu klapu koja će pridonijeti ponudi turističkoj i za domaću čejad da mogu uživati u koncertu. Dubrovčani se naravno na ovakve manifestacije ne žale, a kada je riječ o Klapi Intrade, očito je da je ljubav obostrana. Tu smo pivali 3-4 puta, uvijek je bilo izvanredno i više nego dobro, ali nismo pivali 1-2-3 godine, tako da smo napravili jednu pauzu, pa se nadam da se ljudi zaželili malo nas, mi jesmo Dubrovnika. Eto, tu je uvijek i dobar ambijent, ljudi znadu što je pisma, otpivat ćemo sve najbolje pisme Klapa Intrade. Ugodna večer, neka bude, ja se nadam i vama, lipo da će biti, neka vas Klapa Intrade malo raspoloži, da malo zabravite na nogomet ovih dana. Zanimala nas je naravno i tajna uspjeha ove sada već legendarne klape. Mislim da imamo dobre pisme, eto, da smo u kontinuitetu jednom. Nismo ono pismu napravili prije 10 godina, pa nema. U svaku godinu, barem ja mislim da imamo neku novu pismu, ne forsiramo previše. Kad imamo jednu dobru pismu, izađemo s njom vani. Ljudima se to sviđa, eto, to mi je drago da pogodimo, da imamo isti ukus i mi, naša publika, eto, ja mogu samo zahvaliti. Prve dane ljeta tako je obilježila i glazba u Marini, koja s vremenom postaje sve popularnija pozornica za glazbene događaje. Produženi vikend za žurne službe krajnjeg juga nije značio odmor. Dapače, posla je bilo na svim krajevima županije. Subota je na krajnjem jugu donijela požar otvorenog prostora u općini Orebić na lokalitetu Mokolo. Brzom intervencijom vatrogasaca požar je lokaliziran. Gasili su ga vatrogasci DVD Orebića s 25 vatrogasaca i 6 vozila, a gorjeli su borovi i gusto nisko raslinje. Opožarena površina je ukupno oko 1500 metara kvadratnih. Vatrogasci su ostali tijekom noći čuvati i natapati opožareno područje. Nedjelja je za žurne službe počela prometnom nesrećom u Dubrovniku, u kojoj je nastala i veća materijalna šteta. Zatražene su intervencije hitne pomoći, vatrogasaca i policije. Jedna osoba je zadobila lakše ozljede, ali nije zbrinuta u Općoj bolnici Dubrovnik. Također u nedjelju, nešto prije ponoći, došlo je do prometne nesreće u općini Konavle. O prometnoj nesreći obaviještene su sve nadležne službe, a ozlijeđena je jedna osoba. Ovogodišnji MOBA festival zatvoren je u velikom stilu uz veliki koncert i mnogobrojnu publiku. I ove godine MOBA festival okupio je veliki broj posjetitelja u Konavlima. Glazba i suhozid, spojeni pod nazivom Ritam u kamenu, ponudili su svakako jedinstveno iskustvo, a ovih nekoliko dana bilo je ispunjeno različitim koncertima, predavanjima i radionicama. U petak smo imali edukativnu šetnju na Pločicama, gdje smo posjetitelje upoznali sa raznim suhozidnim strukturama. Imali smo šetnju koja je trajala nekih 2-2,5 sata. Jučer i danas smo imali praktični dio našeg festivala, odnosno gradnju suhozida, točnije na ovoj lokaciji, upravo ovdje gdje je i koncert večera Sabo pa i Nipu Pipula. Suhozid je očito aktualna tema u Konavlima, zainteresiranih za učenje svakako ima. Ovima koji su sudjelovali, većinom je to bilo prvo iskustvo sa suhozidnom gradnjom, ali su svi vrlo brzo svladali tehniku. Svega eto, početnih nekakvih pola sata smo imali teoretskog dijela objašnjavanja samog obrade kamena i slično, onda su kasnije sudionici nastavili sami raditi. Suhozidi uspješni, tu se vidi, u stvari ne vide se jer su u mraku, nažalost. U Čilipima, ne znam jeste bili danas, da, tamo je bilo isto jako lijepo, jako sam zadovoljen u stvari. Mislim da i Pavlo, još smo malo nervozni jer moramo neke detalje pokrpiti prije samog početka, ali jako dobro.
a festival su svečano zatvorili Nipple People i Abob, koji su se svojim zvukom uklopili u temu festivala i održali koncert na otvorenom. Mislim, ritam u kamenu može shvatiti na razne načine. Mislim da smo mi u jednom od tih načina svakako. Mislim, mi sviramo, Abob svira plesnu, jednostavnu glazbu koju, nadam se, većina razumije. Tako da, nadam se da spadamo u koncept, ali možda to neko drugi treba procijeniti, mi nismo baš objektivni. U Konavlima su se tako ovih dana spojili moderni trendovi i tradicija, a uz dobru glazbu i dobru organizaciju lako je povjerovati da ćemo se na istom mjestu vidjeti sljedeće godine. Naša ekipa prošetala je i do Dubrovačke pjace, gdje unatoč prazniku ima prodavača, no nema kupaca. Diljem Hrvatske danas se obilježava Dan državnosti, no ipak to nije spriječilo prodavače iz Dubrovačke okolice da svoje proizvode i danas donesu na pjacu. No čini se kako unatoč ponudi nema potražnje, odnosno dovoljno kupaca. Pa nisam zadovoljna s prodajom, inače ja nikad ne dolazim ponedjeljkom bez obzira na praznik, ali sam danas trebala doći. Ja imam ovako moju domaću robu, ono ko prepozna domaće, on kupi, a stranac neće kupi ni grah, ni pupatoru, šta to njemu treba. Prema tome, ovi što prodavaju voće, oni prođu dobro. Danas je Dan državnosti, jel' tako? Ja ga poštivam, ali ja moram prodavati voće. Meni će voće propas, jer moja familija i ja od ovoga živimo. Meni nije, meni je 74 godine, ja ovo radim od dragosti. Jer sam ja ovdje došla 67. I ja ne smijem kazati da sam od nereta ako ikako mislim prodati robu. Je li to žalostno? Zato što kažu, oni prskaju, oni truju. Nema ko će nešto proizvesti ako neće zaštiti. Ali treba karencija, 3 dana i 8. Ipak nakon produženog vikenda i nešto manje kupaca, od sutra će Dubrovačka pjaca ponovno zasjati u punom sjaju, kad će osim stranaca zasigurno više biti i domaćih kupaca. A sudeći prema najavama, vrijeme neće omesti ni prodavače da svoje proizvode donesu na pjacu. Dubrovnik je oduvijek bio magnet za mnogobrojne turiste, no u grad dolaze i ljudi kojima namjere i nisu toliko čiste. Dokaz tome je protekli vikend kada je u pritvoru završilo 3 stranih državljana. Više donosimo u temi dana. Iako je neradni i k tome još i produženi vikend, na Dubrovačkom sudu posla ne manjka. A kako je turistička sezona, red je početi s onim strancima koji su u Dubrovnik došli zaraditi na ne baš legalan način. Tako, državljanka Republike Bugarske uhićena u Starom gradu, ulici od Puča, prilikom izvršenja kaznenog djela krađe na štetu jednog državljanina Španjolske, ista je uočena od strane djelatnika policije, lišena slobode, ispitana je, dovedena sucu istrage koji je odredio istražni zatvor u trajanju od mjesec dana. I dok se za ovu uhićenu ne vezuju ranija djela krađa, još par Bugarki je u Dubrovačkom zatvoru. Za nju osobno ne, ali međutim prije toga smo imali isto državljanke Bugarske koje su još u istražnom zatvoru zbog istih kaznenih djela. I van urbanih dijelova poput samog grada bilo je zanimljivo. Događaj prvi, istočna granica s Crnom Gorom. Vikend je baš bio uzbudljiv. Najprije je krenulo sa graničnim prelazom u Karasovićima, gdje je prilikom ulaska u Republiku Hrvatsku uhićen državljanin Republike Albanije, za kojim je izdat Europski uhidbeni nalog od strane Republike Grčke zbog izvršenja kazne u trajanju od 8 godina zatvora zbog kaznenog djela neovlaštene proizvodnje prometa drogama, radi se konkretno slučaju kokainu. No kako ne bi ispalo da je samo istok u pitanju, pobrinuo se državljanin susjedne nam Bosne i Hercegovine. U Zatonu doli je lišen slobode državljanin Bosne i Hercegovine, koji mu se stavlja na teret da je početkom lipnja u Lincu u Republici Austriji počinio kazneno djelo razbojništva zajedno s još jednom osobom kojom prilikom je navodno otuđeno preko 100.000 eura. Za istim izdat Europski uhidbeni nalog od strane Republike Austrije i on nakon što je lišen slobode doveden je sucu istrage i određen je istražni zatvor do predaje, odnosno do izručenja Republici Austriji. On je pristao, dao je pristanak na izručenje, tako da će to izručenje ići brzo, za razliku od ovog drugog slučaja, odnosno trećega koji sad imamo. A sljedeći slučaj dogodio se u dalekoj Skandinaviji. To se radi o državljaninu Švedske, koji je inače Albanac, kojega traži Kraljevina Norveška zbog kaznenog djela teške tjelesne ozljede, koje je počinjeno također u lipnju ove godine u Norveškoj. On se protivi izručenju i nakon što mu je sudac istrage odredio istražni zatvor, on ima pravo, on i njegov branitelj imaju pravo žalba izvan raspravnog vijeća ovog suda koji će donijeti konačnu odluku.
Vrijedi napomenuti kako su europski uhidbeni nalozi izdani u posljednja 3 tjedna, te istaknuti kako je granična kontrola pokazala spremnost za ovakva djelovanja. Cijelog prošlog tjedna cijene nafte su oscilirale u vrlo uskom rasponu, da bi u petak snažno porasle, nakon što su članice OPEC-a na sastanku u Beču jednoglasno dogovorile povećanje proizvodnje za otprilike 1 milijun barela dnevno. Više o svemu donosimo u poslovnim minutama. Na svjetskim su tržištima cijene nafte prošlog tjedna snažno porasle jer je organizacija zemalja izvoznica nafte odlučila povećati proizvodnju za manju količinu nego što se očekivalo. Na londonskom je tržištu cijena barela prošloga tjedna porasla za 2,9% na $75.55, dok je na američkom tržištu barel poskupio gotovo 6% na $68.60. Od siječnja prošle godine OPEC i skupina nezavisnih proizvođača na čelu s Rusijom smanjili su proizvodnju za 1,8 barela dnevno kako bi ublažili neravnotežu između velike ponude i nedovoljno snažne potražnje, smanjili zalihe u svijetu i tako poduprli cijene. Zahvaljujući tome, cijena nafte već godinu i pol dana postepeno raste, pa su polovicom svibnja dosegnute najviše razine u posljednje 3 godine. No, posljednjih mjesec dana cijene su skliznule s tih razina upravo zbog toga što se očekivalo da će OPEC po prvi put nakon 18 mjeseci povećati proizvodnju. U galeriji Dulčić Masle Politika Društvo arhitekata Dubrovnik u suradnji s Umjetničkom galerijom Dubrovnik sutra u 19 sati organizira predavanje Arhitektura područja grada Metkovića. Koncert Klape Kambi održat će se večeras na Trgu od Fontane s početkom u 21 sat. Za sutra nema najavljenih dolazaka kruzera u Dubrovnik, u srijedu stižu 2 i ukupno će u grad dovesti 1709 putnika. Dežurna ljekarna za ovaj tjedan je ljekarna u Gružu. Danas je prevladavalo pretežno sunčano uz umjerenu na oblaku. Najviša dnevna temperatura iznosila je 28 stupnjeva. Sutra nas očekuje oblačnije, gdje će ponegdje pasti malo kiše ili kratkotrajni pljusak. Zapuhat će umjerena i jaka bura. Najniža jutarnja temperatura zraka od 16 do 21. Najviša dnevna između 24 i 27. Gruda je danas mjerila 27, Župa Dubrovačka, Lapad i Gorica 26, Mokošica, Gruž i Čilipi 25. Najtopliji su danas bili Vidi Metković 28, Korčula i Mljet 26, Lastovo, Ploče i Vela Luka 25. Temperatura mora danas iznosila je 21 stupanj. Nastavljaju se povoljne biometeorološke prilike. Većina ljudi će biti dobrog raspoloženja i primjerene koncentracije, te gobe uzrokovane vremenom ne bi trebali imati niti kronični bolesnici. Obožavatelji Igre prijestolja ovog vikenda su pozorno pratili vjenčanje 2 glumaca koji su se upoznali upravo na snimanju ove serije. Više donosim u rubrici hashtag Libertas TV. Ljubav koja se rodila na setu serije Igra prijestolja, glumci Kit Harington i Rose Leslie ozakonili su ovaj vikend u dvorcu Warhill u Škotskoj. Par se upoznao upravo na setu ove popularne serije, a njihovi likovi bili su u romantičnoj vezi. Dvorac u kojem su se vjenčali u vlasništvu je Mladenkin obitelji, a među uzvanicima našli su se i njihovi kolege iz Igre prijestolja. Tako su se među gostima našli Peter Dinklage, Maisie Williams, Sophie Turner i Emilia Clarke. Glumci trenutno snimaju posljednju sezonu ove popularne serije, a ovim događajem još jednom su potvrdili da se svi dobro slažu i kada se kamere ugase. I bilo bi to sve u vijestima za danas. Ako ste nešto propustili, svakako pogledajte na našem portalu liberoportal.hr ili nas i dalje nastavite pratiti uživo preko live streama libertas.tv. Svim gledateljima, cijela ekipa Libertas televizije čestita Dan državnosti. Hvala što ste bili s nama. Do sljedećih vijesti. Lijep pozdrav!